Pa prije nekoliko godina zapravo se desilo to da je na naše tržište došao taj pojam employer brandinga i nekako su svi krenuli šuškati o tome. I tu se možda desio i taj čak problem jer je ljudima to zvučao kao još jedan buzzword, kao nešto što je sad eto trendy i trebamo svi spomenuti da radimo na employer brandingu i to je to. Međutim, kad malo zagrebemo na sve što se dešavalo na tržištu rada, mislim da se možemo složiti da je jednostavno toliko bilo promjena koje su dovele do toga da je employer branding došao stvarno u fokus, da na kraju ne možemo se složiti s time da je on samo buzzword ili nešto što će proći za pola godine, kao što i nije prošlo. Mislim da one stvari kad pogledamo koje su se sve promijenile, pa evo samo unazad 10-15 godina, mislim da ćemo vidjeti da su promjene bile na sve strane. Ne samo kod različitosti onoga što je potrebno uopće na tržištu rada, od nekakvih novih disciplina koje možda prije 15 godina nisu bile toliko popularne. Kad gledamo cijeli IT sektor koji je maltene bio prije samo potreban u IT kompanijama i u nekim agencijama, sada praktički nemate firmu, ni nikakvu kompaniju, ni državnu firmu, ni korporaciju koja nema svoj cijeli IT odjel. Znači jednostavno i neke stvari su se promijenile u tome što nam uopće treba, koja su to znanja, koje su to znanja i nekakvog digitalnog marketinga i uopće digitalne komunikacije i svega što nam je zapravo donijela ta nekakva digitalna transformacija. Osim toga, promijenilo se još puno stvari, ali mislim da ono što je najviše ovdje je utjecalo u to da se ljudima promijenila percepcija i zapravo očekivanje od samog posla. Meni je to uvijek simpatično kad pričam, primjerice, ne znam, sa svojom bakom, pa ju pitam što je njoj bilo bitno kod njenog posla kad je ona kretala raditi. I to je doslovno jedan kriterij. Neko ti je dao posao i isplaćuje ti plaću. To je to. Ti si došao tu, ušao si i ne ideš nikuda do penzije. I praktički nemaš ništa drugo što gledaš kod tog posla, to je dovoljno. Kasnije kad pričam recimo s mamom, koja ajde kao neka sljedeća generacija, kod njih je ono, malo su se pojačali kriteriji, to je već bilo bitno, ne znam, da imaš ugovor na neodređeno, to znam da je baš bila onako nama pritisak, hoćemo li svi dobiti ugovor na neodređeno, to je glavna stavka. Znači, dobio si posao, primaš plaću, imaš ugovor na neodređeno i ajde ako te još niko ne maltretira, što nije skroz nužno, ali to je to. Opet si tu do penzije i nemaš zapravo šta tražiti od bilo čega drugoga. I ja imam osjećaj da to nije samo generacijska promjena, nego jednostavno sve stvari koje su se promijenile, uvjeti koji su puno drugačiji, doveli su do toga da jednostavno mi svi danas, bez obzira koja smo generacija, očekujemo puno više od posla. Mi očekujemo se negdje razvijati, osjećati se dobro, imati utjecaj, rješavati stvari, imati pravo glasa, možda i napredovati, učiti, razvijati se u nekom drugom smjeru i možda i raditi nešto što će zaista imati utjecaj na neku širu sliku, a ne samo na možda jedan dijelić posla koje mi radimo. I to sve su jako velike promjene koje već same po sebi bi bile onako šok za cijelo tržište rada, a onda tu još mislim da moramo uzeti u obzir i cijelo globalizaciju tržišta rada, gdje sad više čak nije ni da naši ljudi moraju ići negdje van da bi radili za neku stranu kompaniju. Oni mogu čak i od doma, evo odavde, iz Zagreba, raditi za bilo koga u svijetu. I tu je sad ta konkurencija postala puno jača, veća i zapravo je dovela do toga da na kraju krajeva, kad sve potvučeš, više praktički poslodavac ne bira zaposlenika, nego zaposlenik bira poslodavca. I mislim da je to jedna ogromna promjena koja se dogodila i čak i mogu shvatiti da je na neki način i šokirala onda poslodavce, jer do prije 10-15 godina praktički je ono bilo nećeš ti, bude neko drugi.
a sad su oni ti koji trebaju se potruditi da bi našli zaista kvalitetnu radnu snagu. I iz toga svega je došao employer branding u fokus, ne kao nekakav buzzword, ne kao nekakav samo jedan oglas za posao, ne kao samo nekakva lijepa slika, vizual, nego zaista kao jedan strateški, sveobuhvatni pristup koji bi trebao pomoći poslodavcu da na neki način izgradi sebe kao brand da bi mogao zaista pružiti i svojim trenutnim zaposlenicima i potencijalnim zaposlenicima da ostvare ta svoja očekivanja koja sad, eto, imamo od posla.